Evo, sve vas srdačno pozdravljam. Kao što sam rekao, tema su migracije. Nadao sam tisku konferenciju i oporbene laži vezano uz migracije. Migracije postoje od uvijek. Postoje unutrašnje migracije, vanjske migracije, znači unutar jedne države, između više država. Postoje na migracije po trajanju, dnevne, tjedne, sezonske, konačne migracije. I migracije će i zauvijek postojati. I ja bih se sudio reći da smo svi mi migrirali i migriramo svakodnevno, a naši roditelji su, ja bi se sa velikom sigurnošću ustvrdio bi da su i promijenili svoje mjesto prebivališta u jednom trenutku. Naša generacija nešto rijeđe, ali da. Imigracije su problem. Da, problem su jer svi bi mi htjeli da možemo kontrolirati migracije i svi bi mi onako patriotski željeli da u našoj državi ima što više Hrvata i da nismo ugroženi ilegalnim migracijama. Međutim, glavni i ključan problem zapadne civilizacije nisu isključivo migracije, odnosno nisu migracije, nego odustajanje od rađanja. Danas su vam stope fertiliteta u zapadnoj civilizaciji, a tu mislim na i Angloameriku i Latinsku Ameriku, naravno Europsku uniju, ispod, u Hrvatskoj konkretno ispod 1,6, u Njemačkoj već ispod 1, znači ispod jednog djeteta živog rođenog po majci. I to znači kataklizma, katastrofa. I to je ključno pitanje i razlog ovo što se događa. U jednom trenutku kada imate sustav koji je kompleksan i zahtjevan, trebate i radnu snagu. Ta se radna snaga danas nadomještava migrantima, migracijama. Jer jednostavno, zbog odustajanja od rađanja, zapadna civilizacija nije kadra nadomjestiti taj broj radnika, odnosno stanovnika. I sada imamo desni populizam, čak neću nazvati ni desni populizam, prije svega mislim na stranku Most, jer ona je odustala od ideologije, uvela ideološki moratorij, ali pokušava nekakve desne politike provoditi, pa ona u jednom trenutku, onako hrabri kolega Raspudić i hrabri kolega Grmoja zazivaju žicu i vojsku na granici. Dakle, da vam malo ja figurativno objasnim što oni žele, odnosno koje su njihove teze. Dakle, oni bi između zapadne Hercegovine, gdje živi gotovo 100% Hrvati, i ostatka Hrvatske stavili bodnjika u žicu, stavili bi fizičke prepreke i stavili bi karaule, tornjeve, vojsku koja bi nadzirala taj dio granice. Što se mene tiče, što se tiče Hrvatske demokršćanske stranke, to neće proći. Dakle, neće biti žice, neće biti vojske među hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i hrvatskog naroda u Hrvatskoj. Neće biti. Druga neistina je kad se govori o uvođenju pojačane kontrole na granicama, što je problem, moramo naglasiti, da je to uvela samo Slovenija. Već 9 članica EU je uvelo pojačane kontrole, bit će ih i više. Razlog je turbulencije, pogotovo na Bliskom istoku ili kako ga danas zovemo na Srednjem istoku, odnosno rat koji tamo traje. Druga činjenica koju ignoriraju, negiraju da je Slovenija isto uvela i prema Mađarskoj. Treća činjenica koju ignoriraju konstantno, a to je da EU godišnje preko 100.000 migranata, nelegalnih, naglašavam, deportira u zemlje odakle su došli. Dakle, ovo su činjenice koje ljudi moraju znati. Međutim, ono ipak ja ne bi bio ovdje, ipak bi malo širi kontekst, odnosno vratio bi se onome na početku. Zapadna civilizacija je demografski na koljenima. I, nažalost, svi mi zajedno, i oni koji drže poziciju, oni koji drže vlast, nismo ponudili adekvatno rješenje za taj problem. Nažalost. Mi smo danas i na Instagram, TikTok generacija ili civilizacija, možda bolje reći, i danas je bitno ono carpe diem, proživi dan, slikaj se, putuj, a ne preuzimaj obveze. I danas, nažalost, ljudi odustaju od rađanja. Jednostavno matematikom, taj ispražnjeni prostor, neko drugi će nadopuniti. Neko su migracije bile zbog nerazvijenog prometa znatno kraće, znatno bliže. Danas zbog razvijenog prometa danas je svijet postao globalno selo. I svatko iz Hrvatske, svatko iz Njemačke može putovati bilo gdje. Imamo države poput Poljske koja tobože ne žele migrante, a istovremeno su uveli 6 milijuna poljskih migranata. Dakle, još jedna laž, još jedan populizam. Da je kojim slučajem Ukrajina blizu Hrvatske, vjerojatno bi mi imali desetke ili stotne tisuća migranata iz Ukrajine. Dakle, populizmom se ovaj golemi problem neće riješiti. Neće se riješiti ni žicom,
neće se riješiti ni vojskom i među zapadne Hercegovine, konkretno izdvajam tu regiju, ili Hrvatske Posavine, Bosanske Posavine, koje živi isto puno Hrvata i Hrvatske. Ali riješit će se jednom sustavnom politikom. Ja bih ipak rekao da je ono što nama treba kao kontinentu, kao Europskoj uniji, duhovna obnova. Nažalost, ona nije na vidiku, ali nećemo je dobiti kroz onaj smiješni populizam koji nije desni. Jer sam rekao malo prije, ti ljudi su se odrekli ideologije. Evo, toliko s moje strane, ja sam naravno na raspolaganju za pitanje.